Dobro vam večer i dobro nam došli na večerašnju svečanost glazbe, popevke, muziciranja, umjetnosti. Godišnji koncert ansambla Pučpuljike Čakovec pod nazivom Malo Međimurje, mesto mi rođeno. Molim vas još jedan veliki pljesak za naše domaćine, ansambl Pučpuljike, kao i članove Zrinske garde u čijoj pratnji su došli. Pozdravljam u ime domaćina sve vas koji ste odvojili svoje vrijeme i koji ste večeras došli. Isto tako drago nam je što se pozivu odazvao i međimurski župan Matija Posavec. Dobro nam došli, dobro se smjestite i prepustite se glazbi. Pjesma s kojom smo započeli večerašnji koncert, Ecce Commodo Moritur Justus, jedna je od najpoznatijih i najljepših skladbi slovenskog renesansnog skladatelja Jakoba Galusa Petelina. Evo kako umire pravednik, a nitko tog srcu ne uzima. Pravedni ljudi odlaze, a nitko ne obraća pažnju. Najpoznatiji su stihovi s početka ove skladbe. Večeras ste čuli u doista jedinstvenoj izvedbi Pučpuljika. Aranžman je pisan posebno za današnji koncert, posebno za Pučpuljike. I u nastavku će nam se predstaviti s raznolikim repertoarom suvremene i tradicijske glazbe. Počastit će nas naravno i svima nama dragom međimurskom popevkom. Čućemo ih u a cappella izvedbi kao i uz glazbenu pratnju gostiju i prijatelja ansambla. Čakovečka udruga Pučpuljike osnovana je 2019. godine s ciljem očuvanja kulturno-umjetničke baštine Međimurja i Hrvatske. Ansambl broji 26 entuzijastičnih pjevačica. Na probama se sastaju dva puta tjedno, a kad treba i svaki dan. Među njima su učiteljice, odgojiteljice, medicinske sestre, obrtnice, poduzetnice. U srcu one su sve pjevačice. Tehnike pjevanja i izvođenja raznih skladbi uče od nezamjenjive i predane dirigentice Andreje Ščapec. Svoju glazbenu svestranost i spretnost pokazat će i večeras. Odabrale su repertoar kojim nitko neće ostati zakinut za glazbeni žan kojim ugodi. Čeka nas klasična glazba, folklor, pop, pa čak i rock. Dame i gospodo, ansambl Pučpuljike. Thank you.
Prije nego što nastavimo s programom, s nekoliko riječi obratit će nam se predsjednica udruge Kristina Prebar. Poštovane dame i gospodo, dragi ljubitelji zborske pjesme, velika mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas i zahvaliti na odazivu. Nama je to znak podrške i uvažavanja. Ovim koncertom obilježavamo godinu iza nas i želimo vam pokazati na čemu smo marljivo i predano radile. Od našeg osnutka prošlo je 4 godine. U tom razdoblju nastupili smo, vjerovali ili ne, 86 puta, te osvojile brojna nadličja u raznim kategorijama. Prošle godine postali smo i počasne članice Zrinske garde Čakovec i kao što ste vidjeli na početku koncerta, jako se štimamo s njima. Najveći angažman pritom imala je moja prethodnica koju zahvaljujemo na predanosti. Bila si i ostaješ nam uzor. Lidija, hvala ti. Unatrag mjesec dana imamo puno novosti. Naime, više nismo vokalna skupina, sada smo ansambl, odnosno zbor, koji vješto i dalje vodi naša maestra Andreja Šapec. Osnovali smo i dječji zbor koji vodi Simona Novak, a s radom kreće na jesen ove godine. Osnovana je instrumentalna sekcija koju vodi Daniel Mario Novak, te sekcija za scenske nastupe koju vodi naša članica Ivana Lesjak-Možek. Da bi naš trud i ljubav koji ulažemo u djelovanje zbora bio plodonosan, potrebna nam je i vaša podrška. Zahvalila bih na podršci Međimurskoj županiji i županu Matiji Posavcu. Također bih zahvalila i gradu Čakovcu i gradonačelnici Ljerkici Vidini. Zahvalila bih i našim brojnim donatorima koji su redom sljedeći. Prokno Strahoninec, Antonio Licitar, Medijator Pribislavec, Bonus VIP Mačkovec, Stolarska radionica Jasen, Stolarija Špiranec Nedelišće, Obitelj Novak, Đura i Mihin, Anđelko Koščak, Čakovečki Mlinovi Čakovec, Mirakov Prelog, PPS Galeković Velika Gorica, Mjernik Prelog, Gradsko komunalno poduzeće Čakom, Magdić Mala Subotica, Vina Kojter Sveti Urban, Vol Art Dekor Strahoninec, Vina Horvat Sveti Urban, Međimurske vode Čakovec, Knjigovodstvo Kosec, Obitelj Kozjak, Pivovara Međimurski Lepi Dečki, Grijanja Rodek Kotoriba, Ivana Žganec, Mesnica Kiš i Humana Nova. Hvala vam. Zahvaljujem i vama, poštovana i draga publiko, što nas vjerno pratite od samog našeg početka, što pljeskom, a što donacijom. Na kraju, i ništa manje važno, već upravo suprotno, najviše želim zahvaliti našim obiteljima koji su nam bezuvjetna podrška za svaku probu i za svaki nastup. Znate, nije lako svaki put, znači dva put na tjedan, otići na probu po 4 sata, nerijetko je to i više. I tu su i nastupi i odvojene probe i tako dalje, a znate da je doma malo kaotično dok žene nema. Stoga hvala svima koji su nam podrška mamama, bakama, tatama, muževima, djeci. Hvala vam. Potreban je izniman trud i predanost da se makar i amaterski kvalitetno bavite pjevanjem. Stoga se udobno smjestite, otvorite um, pustite radost muziciranja u svoje srce i uživajte. Hvala vam. Hvala predsjednici na ovim lijepim, inspirativnim i onako iskrenim od srca riječima. U svom dosadašnjem radu Pučkuljike su ostvarile brojna postignuća i uspjehe. Od srebrne plakete na državnoj smotri malih vokalnih sastava Hrvatskog sabora kulture, zlatne plakete na međunarodnom natjecanju Aurora Cantat, zlatnu plaketu osvojile su i na 8. međunarodnom natjecanju Zlatna lipa tuhlja. Poduža je lista, ovo je ipak večer pjesme. Osim nagradama i priznanjima obogatile su se i brojnim prijateljstvima. Među njima je i ono koje njeguju s Narodnim orkestrom folklornog ansambla Mladosti Samobora, koji djeluje od 2017. godine.
Orkestar je usmjeren na izvođenje obrada narodnih napjeva i plesova iz Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine, Makedonije, ali i drugih zemalja iz regije, te na originalne skladbe za narodni orkestar. Čine ga mladi glazbenici, učenici glazbenih škola i muzičkih akademija. Želja im je očuvati tradiciju hrvatskog, ali i folklora cijele regije i stvaranje novih skladbi. Osnivač i autor većeg dijela njihovog glazbenog materijala, voditelj orkestra, Fran Progrmilović, koji potpisuje aranžmane skladbe koje slijede i koje će večeras biti premijerno izvedene. Ajde Jano, narodna pjesma s Kosova. Solistice su Arabela Novak Đura, Ivana Kaučić, Kristina Premuš i Kristina Vrabec. Majka rodi Maško Čedo, makedonska narodna pjesma. S one strane plive, pjesma iz Bosne i Hercegovine, solistica je Kristina Vrabec. Makedonski splet, solistice su Kristina Premuš i Kristina Vrabec. I pjesma sa Kosova, Sunce sja. Izvolite. Thank you.
Samobora, samo da vas podsjetimo, i s obzirom na to da ih nemamo priliku baš tako često slušati, onda pa morali smo čuti još jednu skladbu, i tako, molim vas još jedan pljesak. Jedan glazbeni sastav koji smo već imali prilike puno puta upoznati, kao što smo i rekli, već smo muzicirali s Poljikama, ali nije na odmet ponoviti još jednom. Ono što nam slijedi jesu izvođači Marko Žerja, Mario Jagec, Daniel Mario Novak, Filip Schmidt, izvode Walking on Sunshine, I Will Survive, solistica je Ivana Lesjak-Možek i Bohemian Rhapsody. Thank you.
Oko organizacije i provedbe ovog koncerta odradile su članice udruge ženske vokalne skupine Počpoljike, članice ansambla, svi koji sudjeluju na bilo koji način u njihovom radu uz pomoć volonterskog kluba gimnazije Josipa Slavenskog. Koristim priliku da se u ime udruge i ansambla zahvalim njihovom mentoru Bojanu Progrmiloviću, vokalnom pedagogu i dirigentu koji ih prati i podučava već godinama. Svima koji su na bilo koji način poduprli i svim članovima udruge također treba zahvaliti. I molim vas još jedan pljesak. I za kraj se veselim vas pozivam u ime udruge
poruke da druženje nastavite na prigodnom domjenku. Još bolje možete Počpoljike upoznati na društvenim mrežama. Tamo stvarno možete otkriti njihovu drugu stranu, doznati nešto što će vas možda iznenaditi, što nikad ne biste saznali ni na koji drugi način. Zapratite ih na Facebooku, zapratite ih na Instagramu, pretplatite se i na njihov YouTube kanal, a njihov rad naravno možete poduprijeti i donacijom. Hvala vam!